Policija je nakon provedene istrage na općinsko državno odvjetništvo u Karlovcu uz kaznenu prijavu privela Leona Lučića, kojeg sumnjiče za kaznena djela pokušaja iznude i nanošenja teških tjelesnih ozljeda. Podsjetimo, događaj se dogodio prije 13 dana na autocesti A1 na nadvožnjaku kod Draganića, kada je nad Zaprešićkom poduzetnikom pokušao iznuditi.